Današnji izlet je planiran tako da prođemo cijelu vodovodnu ulicu i predstavimo njenu industrijsku baštinu. Vodovodna ulica je vezana uz riječinu, znači to je jedan drugi aspekt grada Rijeke koji nije vezan uz more nego uz rijeku koji danas nije dovoljno iskorišten. Prije su ovdje bili vinogradi, mlinovi, šetnjica, a u budućnosti bi ovdje mogao biti jedan sportsko-rekreativni centar, pošto znamo da je sama Rijeka industrijski grad sa premalo zelenih površina, pa tako postoje i vrlo zanimljivi projekti. Premjestio bi se dio remize autotroleja van centra grada, da bi se ovdje napravilo ne samo kulturni, već i rekreacijski i sportski centar, a zgrade bi se čak mogle napraviti na jedan modernistički način kao lukovi iznad zelenih površina, mostovi koji bi povezivali određene zone koje su ovdje inače rascjepkane, a sve su od velikog značaja. Imali smo obilazak Zvira, znači same opskrbe vode cijelog grada i hidrotest termoelektrane. Zanimljivo je to da su ovdje neki objekti čak i revitalizirani, pa možemo vidjeti primjere kako se ti prostori danas koriste, neki još uvijek u industrijske svrhe.